Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Dobrodošli u Mrežu danas. Ja sam Ivana Živković, a u večerašnjoj emisiji pogledajte. Gradski zastupnici udruženim snagama ruše proračun za 2017. godinu. Je li to početak kraja Bandićeve vladavine? Svojevrsni presedan. Trajektna luka Split i dalje ustraje u tužbi protiv svojih 40 dojučerašnjih djelatnika. Traže da se odmah vrate na posao. Bandićev i Mikulićev verbalni rat sve više se zahuktava. Burno na sjednici Gradske skupštine. Dobro vam večer. Pred zastupnicima na sjednici Gradske skupštine našlo se prvo čitanje proračuna Grada Zagreba za 2017. godinu u iznosu od 7 milijardi i 300 milijuna kuna. Gradski zastupnici SDP-a i HNS-a oštro su najavili kako proračun Milana Bandića neće prihvatiti. Grad Zagreb dobit će povjerenika koji bi trebao zamijeniti Milana Bandića sve do lokalnih izbora u svibnju 2017. Prvo čitanje prijedloga proračuna Grada Zagreba za 2017. godinu našao se kao najvažnija stavka na rasporedu sjednice Gradske skupštine, koji bi trebao biti povećan za oko 155 milijuna kuna u odnosu na ovogodišnji i iznositi 7,3 milijardi kuna. Drugo čitanje proračuna bit će 20. prosinca, a HDZ-ovi gradski zastupnici dali su naslutiti kako neće podržati proračun. Predsjednik HSLS-a kritizira gradonačelnika i napominje kako je ovaj proračun politički dokument. Gradonačelnik je više puta rekao da je to komad papira, ja se s njim slažem, jer sam gradonačelnik u zadnjih 16 godina se nikada nije držao proračuna kojeg je sam predložio, nego je mijenjao stavke kako je on htio, a onda je kroz dva rebalansa napravio ono što je potrošio, je samo regulirao rebalansima i uskladio. Predsjednik HSLS-a ističe kako je u susret lokalnim izborima najvažnije Milanu Bandiću oduzeti njegov omiljeni alat, a to je gradski proračun. Prava istina će se u stvari saznati 20.12. tada glasamo o proračunu, danas je samo prvo čitanje što ste vi rekli, i ja bih postavio ovako jedno javno pitanje. Tko će 20.12. biti trojanski konj Milana Bandića, HDZ ili SDP, ili će jedna druga stranka glasati protiv i imat ćemo ravnopravnu i normalnu kampanju u idućoj godini? Na sjednici skupštine raspravljalo se i o prijedlogu reforme mjesne samouprave, a najglasniji protivnik je bio Tomislav Stojak, koji je poručio da je Zagrebu potrebna takva reforma, ali isključivo uz kvalitetnu pripremu. Ono što je problematično u cijeloj toj priči i čime bi mi svi koji smo na bilo kojoj razini političkog odlučivanja u Gradu Zagrebu trebali biti zabrinuti, a to je da građani nisu prepoznali mjesne odbore prvenstveno kao mjesta gdje bitnije stvari za svoj komunalnu kvalitetu komunalnog života u gradu mogu rješavati. I to je odgovornost svih nas, kao onih ljudi koji su izabrani u mjesne odbore, svih tih vrijednih ljudi, i gradske četvrti, ali i gradskih zastupnika i pogotovo gradske uprave. Moglo bi se zaključiti kako je s današnjim danom započela politička kampanja za vlast u Gradu Zagrebu, a pitanje je i je li ovo početak kraja Milana Bandića. Nakon političkog obračuna između koalicijskih partnera u Skupštini HDZ-a i Milana Bandića, prvo zbog imena Trga maršala Tita, a potom zbog majki odgajateljica, ponovno je zaiskrilo između Andrije Mikulića i Bandića i to zbog načina izražavanja u Gradskoj skupštini. Tenzije između zagrebačkog HDZ-a i Milana Bandića postaju sve učestalije. Okršaj na relaciji Milan Bandić i Andrija Mikulić ovaj put uzrokovao je dobro poznati stil izražavanja prvog čovjeka hrvatske metropole. Znate koja je razlika između bedaka i pametnog? Bedak kad pogriješi, inzistira na pogrešci, a pametan ispravi grešku u hodu. A znate koji su ono treći, oni treći što ne rade ništa, oni su bezgrešni. Zadnji put smo se isto razgovarali o tome da držimo dignitet ove skupštine, ovog doma, pa možda da biramo malo riječi. Hvala lijepo predsjedniče. Ja dozvoljavam da je predsjednik skupštine drži lekciju gradonačelniku. Predsjednik je prvi među jednakima. Doskočica iz predsjedničke. Apsolutno, ali u ovoj skupštini predsjednik je taj koji je zadužen za provedbu poslovnika. I molim vas, ja ne želim biti u gradu koji se poseljačuje. Dobro. To nije izričaj nivoa. Okay. Ja sam isto rekao da nisam dopustio da se poseljačuje i ne znam s kim ste polemizirali. Morate malo bolje slušati, predsjedniče.
Trzavice između Bandića i HDZ-ovih gradskih zastupnika nastavile su se tijekom aktualnog sata 47. sjednice Gradske skupštine. Ja sam rekao da će biti prekomjerno granatiranja, vidite da je to na djelu. Jer vidite, ja sam mislio da će to krenuti za nove godine, ali krenulo je. Ja imam malo više iskustva nego vi, a možda sam malo bedastiji od vas, ali dopustite da mislim svojom glavom. Znači, prekomjerno granatiranje već krenulo. I ne znam zašto se obrušavate na mene s ove govornice. Ako i pogreši, ja ću se vama ispričati, ali još nisam uvjeren da sam pogriješio. Ovakvi politički sukobi između skupštinskih partnera prije izglasavanja proračuna, a ususret lokalnim izborima, testirat će dogovore među vladajućim strankama, te otkriti koliko su u stvari jake koalicije u skupštini. Na Općinskom sudu u Splitu održano je pripremno ročište po tužbi trajektne luke Split protiv bivših radnika koji su izvanredno otkazali ugovore o radu s tim društvom. Sindikalisti se pitaju živimo li u robovlasničkom društvu kada poslodavac može tužiti radnika jer je dao otkaz. I tako se nastavlja saga oko priveza brodova u splitskoj trajektnoj luci, a što je ovaj put nakon brojnih prosvjeda i medijskih napisa bio problem, novinarima su pojasnili pred Splitskim općinskim sudom samo predstavnici sindikata i radnika, dok s druge strane predstavnika tvrtke Trajektna luka Split nije bilo. Radnici koji kad su se suočili sa žalosnom činjenicom da mjesecima primaju minimalnu plaću, da njihov poslodavac mjesecima uredno zbraja profit, da je izgubio koncesiju s obzirom da istu naknadu državi nije godinama plaćao, radnici su dali izvanredni otkaz. Znači, dali smo izvanredni otkaz ugovora o radu uvidom u činjenicu kad smo saznali u biti da se poslodavac ne može natjecati na natječaj za privezi, odvezi, ukrcaj, iskrcaj vozila, davanje struje i vode brodovima. Upravo prije zaključenja vijesti smo dobili informaciju kako su radnici ipak odjavljeni te da je sutkinja nakon današnjeg pripremnog ročišta novi sastanak na sudu zakazala za siječanj kada će svi radnici biti ispitani. Da ja vidim tog sudca i taj sud u Republici Hrvatskoj koji može radnika prisiliti da radi ondje gdje neće. Predstavnik radnika tvrdi kako ipak nakon svega nije očekivao ovako nešto. Stavite se u moju poziciju, našu poziciju, ko bi to očekivao? Znači, jesmo li mi u robovlasničkom društvu pa će nas neko prisiljavati da radimo za nekoga za koga ne želimo? Drama oko privezivanja brodova u splitskoj trajektnoj luci tako još uvijek nije dobila svoj epilog, a što se tiče odgovora na pitanje kakav bi presedan postavila presuda u slučaju u kojem poslodavac tuži radnike zbog toga što su mu dali otkaz, o tome će dobro morati razmisliti predsjedavajuća časna sutkinja. Zagrebački HNS sa svojom kandidatkinjom za gradonačelnicu Ankom Mrak-Taritaš slovi za favorita na predstojećim lokalnim izborima. No kako predizborna kampanja odmiče, tako se pojavljuju neusklađenosti usred same stranke, dok se HNS-ov gradski zastupnik u skupštini bori protiv reforme mjesne samouprave, Mrak-Taritaš kritizira gospodarenje otpadom u Zagrebu. Kada je riječ o gospodarenju otpadom, Zagreb je pri samom europskom dnu, a manjkav pristup gradskog vrha prema tom problemu nedavno je potvrdila i odluka Visokog upravnog suda u Zagrebu kako je naplata otpada u hrvatskoj metropoli protuzakonita. Na tu presudu osvrnula se i HNS-ova kandidatkinja za gradonačelničku fotelju. Ne može se u gradu Zagrebu nezakonito naplaćivati odvoz otpada. Otpad se mora naplaćivati prema količinama koje se proizvode, a ne prema kantama koje su vam isporučene ili površina stana. To samo znači da je i Visoki upravni sud rekao treba biti promjena vezana uz otpad. Nakon odluke Visokog upravnog suda, Zagrebački holding odlučio pronaći novi model naplate odvoza otpada. No koji je to, još uvijek nije poznato. Ono što je tužno, ono što nije dobro, da Zagrebački holding umjesto da kaže u redu, ispoštivat ćemo, vidjet ćemo, odradit ćemo, oni sav napor i energiju troše na to da vide kako da eskiviraju, izigraju presudu Visokog upravnog suda. Presuda Visokog upravnog suda obavezuje sve nas. Napor koji grad treba napraviti zaista da ju ispoštiva i da što prije
dobivamo račune koji su vezani u smeće prema onoj količini otpada koji proizvodimo, a ne prema tome što je neko zaključio. Iako Anka Mrak-Taritaš slovi kao favorit u utrci za gradonačelničku fotelju, što predizborna kampanja više odmiče, tako se pojavljuju sve veće neusklađenosti unutar same stranke. Dok se HNS-ov gradski zastupnik u skupštini bori protiv reforme mjesne samouprave, Mrak-Taritaš kritizira gospodarenje otpadom u Zagrebu. Arheološki muzej Zadar obilježio je 184. godinu svog postojanja. Bila je to prilika da se vodstvo muzeja osvrne na proteklu godinu koja je po izložbama i radionicama bila poprilično dinamična. Također spomenuta muzejska ustanova ove godine oborila je rekord posjećenosti te je tako kroz arheološki muzej prošlo 109.000 posjetitelja. Novinari su pozvani manje od pola sata prije konferencije za medije i svima je odmah bilo jasno kako Pušnik putuje za Sloveniju jednosmjernom kartom. Jasno je to bilo još i sinoć kada su istaknuti komentatori zbivanja na Poljudu pozvali na njegovu ostavku nakon poraza od gradskog rivala. Marijan Pušnik više nije trener Hajduka. Jutro smo imali sastanak na kojem smo se odlučili za promjenu na klupi. Došlo je vrijeme razlaza, jučerašnji poraz svima je teško pao, tako i meni. Ja želim Hajduku sve najbolje, ostajem Hajduku na dispoziciji, znači tako i novom treneru, da ću mu sve informacije koje će ih zatražiti. Isto tako ljudima u klubu, ostajem i dalje navijač Hajduka. Osoblje drugog tima će voditi sljedeće treninge, a ako do tada ne iznađemo rješenje, onda i utakmicu u Koprivnici. To su Marko Lozo i Vik Lalić. Mi počinjemo razgovarati s našim kandidatom. Kad uglavimo sve i dogovorimo, znaće se tko je novi trener, dodao je Branko. Tko će biti novi trener, nitko ni ne nagađa, ali ga ne čeka ugodna situacija. Klub je godinama u teškom financijskom stanju, a njegovi izravni konkurenti su se financijski i više nego dobro konsolidirali. Kada bi se s ljubavlju moglo zadržavati dobre igrače i kupovati potrebne dopune momčadi, Hajduk bi sigurno osvojio Ligu prvaka. Govore mnogi protivnici ideje Narodnog kluba, kao u ostalom i nakon svakog posrtaja Hajduka. Jesu li bili u pravu, pokazati može samo vrijeme, a pobornicima Narodnog kluba ostaje naoružati se strpljenjem i pozdraviti novog trenera, 24. u posljednjih 10 godina. Slovenski trener Marijan Pušnik, kao i mnogi prije njega, nije uspio cijelu sezonu ostati na čelu Hajduka. Niz loših rezultata, ispadanje iz Europa lige i jučer iz kupa od Splita, Pušnika su usmjerili prema izlaznim vratima Poljuda. Veliki dan za veliki muzej. Arheološki muzej u Zadru proslavio je svoj 184. rođendan. Prvi službeno imenovani ravnatelj ovog muzeja bio je Anđeo de Benvenuti, koji ujedno bio i kustos numizmatičke zbirke. Od godine 1880. počinje se iz ovog kompleksnog muzeja izdvajati arheološki muzej kao samostalna institucija koja se preseljava u za tu svrhu uređenu crkvu Svetog Donata, dok se ostali dijelovi muzeja postepeno gase. Prvi ravnatelj tog samostalnog muzeja koji se nazivao Muzej u Donatu bio je Ivan Smirić. Arheološki muzej ostaje u Donatu do 1954. godine kada seli u zgradu današnjeg sveučilišta, a od 1972. godine, nakon izgradnje aktualne zgrade, arheološki muzej nalazi se na sadašnjoj lokaciji. Ovom prilikom vodstvo muzeja osvrnulo se na svoj rad u posljednjih godinu dana te na ostvarene ciljeve i ulaganja koja su obilježila 2016. godinu. Najveća ulaganja u opremanje u protekloj godini bila su usmjerena na restauratorsko-konzervatorski odjel i na dokumentacijski odjel. Cilj ulaganja bio unaprijediti zaštitu muzejske građe i dokumentacije. Jedan od značajnijih projekata zaštite muzejske građe odnosi se na starohrvatske brodove u Ninu, koji su u iznimno lošem stanju, zbog čega smo u suradnji sa Centrom za podvodnu arheologiju pokrenuli dugoročan projekt u cilju njihova očuvanja. Što se tiče ulaganja u održavanje građevina, najveći posao u protekle dvije godine odnosi se na izgradnju projekta sanacije crkve Svetog Donata, o kojoj muzej skrbi već punih 136 godina. Mnogobrojne izložbe, radionice i programi obilježili su godinu na izmaku, a ove godine oboren je i rekord posjećenosti jer je kroz muzejske ustanove prošlo 109.000 ljudi.
Sve ljubitelje moslavačkih poslastica i kvalitetne kapljice očekuje zanimljiv vikend. Naime, već šestu godinu za redom Popovača postaje domaćinom tradicionalne manifestacije Večer škrleta i moslavačke kuhinje. Predstojeći vikend, točnije 2. i 3. prosinac, u Popovači će biti u znaku škrleta i moslavačke kuhinje. Naime, na trgu ispred tamošnjeg Doma kulture šestu godinu zaredom održat će se tradicionalna manifestacija Večer škrleta i moslavačke kuhinje, koja će prezentirati sve ono što nudimo, prije svega vino, a isto tako i moslavačku kuhinju, isključivo u svrhu razvoja turizma na području grada Popovače. Uz ono što imamo škrlet i dobru kuhinju, nastupit će grupa Latino koja će vas zabavljati dugo u noć. Ovu sada već tradicionalnu manifestaciju organizira Popovačka turistička zajednica, Udruga kuhara Popovače te tamošnja Udruga vinogradara i voćara. Pozitivac dana je Milan Badelj, aktualni nogometaš Fiorentine i standardno član prve postave hrvatske nogometne reprezentacije. Nakon što su Milan, Inter i Chelsea iskazali interes za dovođenje ovog vatrenog u svoje redove, u medijima se pojavila informacija kako italijanski nogometni velikan Roma želi Badelja vidjeti u svom dresu. Tako je Badelj postao jedan od najpoželjnijih hrvatskih nogometaša ili, kako bi pjesma rekla, tražena je roba u gradu. Negativac dana je novopečeni predsjednik SDP-a Davor Bernardić. Premda kao potpredsjednik gradske skupštine svoju gradsku karijeru gradi na kritikama Milana Bandića, svojim nesudjelovanjem u današnjem glasovanju reformi mjesne samouprave indikativno je dao podršku svom političkom mentoru, što je možda pohvalno s ljudske strane, ali s političke nimalo mudro. Gledali ste Mrežu danas. Pratite nas na našem Facebook profilu i web stranicama Mreže TV. Slijedi vremenska prognoza. Srdačan pozdrav! Sutra će na kopnu biti djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. U jutarnjim satima moguća je magla. Na sjevernom Jadranu bit će promjenjivo oblačno uz jutarnju maglu i niske oblake. U Dalmaciji će biti pretežno oblačno uz moguću mjestimičnu kišu. Vjetar će na kopnu biti vrlo jak, na udare i olujni sjeverozapadnjak. Na sjevernom Jadranu puhat će bura. Najniža jutarnja temperatura na kopnu bit će između -3 i 2 stupnje Celzijevih, dok će se dnevna kretati od 8 do 11 stupnjeva Celzijevih. Na sjevernom i srednjem Jadranu u prvom dijelu dana temperatura će biti od 0 do 4 stupnja Celzijevih, a tijekom dana temperature će se kretati između 9 i 13 stupnjeva Celzijevih. Jutarnje temperature u Dalmaciji kretat će se od 4 do 9 stupnjeva Celzijevih, a dnevne između 12 i 16 stupnjeva Celzijevih.